Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. U povodu Međunarodnog dana osoba s invaliditetom 3. prosinca 2018. udruge i ustanove koje okupljaju rade s osobama s invaliditetom od 9 do 21. sata u Mepas Mall centru u Mostaru pokazat će svjedočanstva svoje svakodnevnice svim posjetiteljima. Tim povodom ugostili smo gospodina Radoslava Dodika. Pa gospodine Dodik, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Pozdrav svima onima koji nas slušaju. Evo za početak, kažite nam o čemu se točno radi. Evo vi ste dijelom to najavili u vašim uvodnim riječima. Dakle, 3. prosinca je Međunarodni dan osoba s invaliditetom i mi ga već tradicionalno obilježavamo pojedinačno u našim ustanovama, ali i zajednički na jednom javnom prostoru. Sve oni centri udruženja i poduzeća, institucije koje se u gradu Mostaru skrbe za osobe s invaliditetom na jedan neobičan način. Prije nekih 10 godina na inicijativu Caritasa Mostara okupili smo se na jednoj javnoj površini i zajedno smo napravili prvu promidžbeno-prodajnu izložbu i evo već je tada to postala lagana tradicija. Ove godine ćemo se po već ne znam koji put okupiti u Mepas Mall centru u Mostaru gdje ćemo prigodom ovog dana cjelodnevnim promidžbeno-prodajnim programom predstaviti prvenstveno naš rad, ali ponuditi sve naše rukotvorene koje izrađujemo zajedno sa našim korisnicima, osobama s invaliditetom, među kojima možemo pronaći prelijepih jako puno stvari kao poklon za dragu osobu, kao neku rukotvorinu koja je uporabnog karaktera ili jednostavno se upoznati s našim radom i možda čak i poručiti neki naš proizvod i tako dalje. Što želimo postići sa ovom prodajnom izložbom? Želimo potaknuti javnost na svijest o suživotu s osobama s invaliditetom svaki dan, a ne samo na dan kada je Međunarodni dan osoba s invaliditetom. Jer njihovi su problemi, potrebe i njihova svakodnevnica identična svih 365 dana u godini, a ne samo na ovaj dan kada nas se većina njih ponajviše sjeti. Evo, odabrali smo ove godine kao i prošle slogan "Pogledaj, ja to mogu", upravo želeći istaknuti sve ono što osobe s invaliditetom mogu učiniti. Mi se nažalost često fokusiramo na ono što osobe s invaliditetom ne mogu i u čemu su ograničene. Pa govorimo kako ne mogu samostalno se kretati, hodati, školovati, hraniti i tako dalje. Međutim, vjerujte mi, mi koji radimo s osobama s invaliditetom poglavito upoznali smo se sa puno kapaciteta, mogućnosti i preostalih sposobnosti osoba s invaliditetom i sa svima onima što oni mogu. Na tomu temeljimo naš rad s njima i zahvaljujući tim njihovim sposobnostima nastalo je puno ovih proizvoda koje ćemo vam predstaviti na ovaj dan. I za kraj našeg razgovora, imate li neku poruku za slušatelje, možda da ih pozovete da vam se pridruže? U svakom slučaju, sve one ljude dobre volje koji su u Mostaru ili koji navraćaju taj dan u Mostar, pozivam na prvi kad prodajnog centra Mepas Mall u Mostaru. Cjelodnevno je dakle program ponuđen za sve posjetitelje, a mi ćemo se u 12 sati spontano okupiti. Organizirali smo jedan kao mirni prosvjed ili mirno okupljanje na platovu centra Mepas Mall u Mostaru. Što smo htjeli postići tim okupljanjem? Htjeli smo dakle senzibilizirati javnost uopće na podatak dakle da osobe s invaliditetom svakodnevno žive među nama. Htjeli smo senzibilizirati odgovorne koji mogu doprinijeti poboljšanju kvalitete života ovih osoba, da povuku neke poteze, jer puno je manjkavosti u skrbi osoba s invaliditetom i na svemu tome možemo jako puno raditi. Svi oni koji su tu, koji prolaze kroz Mostar ili žive u Mostaru, dobro su došli, dođite, družit ćemo se zajedno, kupite naše proizvode, pomozite naš rad, dajte nam podršku i evo, možemo zajedno utjecati na sve one odgovorne da nam olakšaju našu svakodnevnicu, prvenstveno u korist ovih korisnika s kojima svakodnevno radimo. Gospodine Dodik, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vama. Dragi slušatelji, s nama je danas bio gospodin Radoslav Dodik, s kojim smo razgovarali o Međunarodnom danu osoba s invaliditetom. U nastavku nam slijedi kratak reklamni blok nakon kojeg ide najbolja domaća glazba.